Rafting najvećim kanjonom u Evropi, rijekom Tarom i najopjevanijom rijekom u ovome dijelu Evrope, Drinom. Turistički je brend Srpske. U Rafting centru Bastasi kod Foče, iskonska ljepota prirode, dobri ljudi i rock'n'roll na ljetnjim vrućinama. Napravili su turistički spoj jednog od najpoznatijih jugoslovenskih rockera Dade Topića, rock benda Paranoid iz Rudog i turista iz regiona i svijeta. Na Bastasima, pored Rine, podno gore Stasnog Vučeva, čuli su se hitovi po ocjenama muzičkih kritičara najboljeg vokala s prostora bivše Jugoslavije, odličnog instrumentaliste, tekstopisca i kompozitora. Da li znaš da te volim? Princeza, ja hoću život, bolji život, Makedonija. Pjesme su koje su starije podmladile, a mlađe uvjerile da postoje prave vrijednosti. Među njima i Holanđanin koji je uz rock'n'roll učio srpski jezik. Volim rock'n'roll, volim jurok. I dok sam učio jezik, zapravo je Time bio jedan od glavnih bendova koje sam slušao, koje sam koristio da naučim. Turizam i rock'n'roll, to je prava zvezda koja ono, i nastupa i u ovakvim ono, prostorima i sve se uklapa nekako. Muzika je lijepa, zaista je lijep ambijent, priroda, posebno rijeka Tara, njezina boja, vodopadi, divni su ljudi, prelipo je. Neprevaziđeni rock'n'roll povezao je i sve popularniji Paranoid iz Rudog sa Dadom Topićem. Susret malih i velikih dokazuje da muzika spaja neprolazne vrijednosti. Pjesme koje traju 50 i više godina, mislim, slušaju se dalje, tako da mislim da nema zime za rock'n'roll. I Topić ističe da nema zime ni za momke koji ga sada prate ukoliko ovako dobro nastave. Oduševljen je i turističkom zbirkom uz Drinu. Ovdje je meni jako ugodno, obzirom na ljetnu sezonu koja u mom kraju još uvijek traje i tamo je jako vruće, ovdje je divota, možeš se spavati, možeš se puno jesti i možeš se uživati u ovim planinama i svježem zraku, tako da doću ja ovdje češće. I zaista ove riječi su sve češće u knjigama utisaka na Bastasima. Dobro je prošlo, bilo je posla, radili smo, gosti uvijek imaju zadovoljnih i nezadovoljnih, tako da je sve samo bilo je lijepo na kraju krajeva. Bilo je ljudi sa svih strana svijeta stvarno, da ove godine sve više procena stranaca koje dolazi se povećava. I na kraju uz rock'n'roll, dok se na ljetnoj vrelini svuda traži osvježenje, zamislite prirodno klimatizovan prostor na otvorenom, gdje se Drina isparava, a uz ugodno njihanje na ležaljkama tijelo relaksira.